iz razloga što je ovo simbol, naš simbol otpora i sloma srbočetničke agresije koja je bila u Republici Hrvatskoj, jer mi smo se ovuda spustili u Knin i oslobodili. Danas je otvaranje 4. Četvrti kolovo za 4. gardijska brigada. Moram reći da smo izuzetno ponosni na ovo i moram zahvaliti svima koji su pomogli Ministarstvu obrane, Ministarstvu obrane, Šibensku svima ljudima koji su pomogli. Hrvatske 4. gardijska brigada prošla ovom ovdje dionicom ceste i ušla u Knin. Danas je malo simbolično 4. 4. gardijska brigada. Sve je u znaku broja 4. Ne bi dužio puno, čekaju nas druge obaveze. Zahvalio bi svima onima koji su na bilo koji način doprinijeli, dali svoj doprinos da ovo veličanstveno zdanje bude ovdje i da danas nazočimo njegovo otkrivanje. Tako dolikuje. Su prisutne sve vas, hrvatske branitelje i svih drugih postrojbi Hrvatske vojske i policije, poštovani župane Šibensko-kninske županije, poštovani dožupane Splitsko-dalmatinske županije, gradonačelniče grada Knina, svi vi okupljeni. Zahvaljujem se predsjedniku udruge ratnih veterana 4. gardijske brigade, kolegi Lapendi, predsjedniku zbora udruga, svima vama koji ste kreirali i osmislili postavljanje ovog spomen obilježja u znak sjećanja na 4. i 5. kolovoz 1995. godine. Ovo spomen obilježje potvrđuje i trajno obilježava taj trenutak kada ste nakon toliko borbi 4,5 godine domovinskog rata došli iznad Knina i proživljavali te jedinstvene trenutke. Kao što smo i na mnogim drugim bojištima diljem Lijepe naše, tog 4. kolovoza, postupajući po zapovjedi prvog hrvatskog predsjednika doktora Franje Tuđmana, krenite. Veliki je broj i onih koji nisu ni znali. Njih moramo podučavati da je Hrvatska bila žrtva brutalne velikosrpske agresije. Thank you.
E, dragi prijatelji, ovime bi ova naša svečanost bila završena. Daj nam, Gospodine, u promišljanju mudrosti, molimo te. Gospodine, u odlučivanju hrabrosti, molimo te. Gospodine, daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Po Kristu, Gospodinu našemu, amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga, amen. Čekaj.